Posušju je od 10.11.1993. godine bilo sjedište Ministarstva obrane Hrvatske Republike Herceg-Bosne, znači na prostorima Herceg-Bosne, i glavni stožer tamo gdje je sada Ministarstvo gospodarstva, a zgrada rudnika Boksita bilo je Ministarstvo obrane. Sjedište zrakoplovstva je bilo ovdje preko puta u pošti, i kada je predsjednik Tuđman donio 8.11.1993. godine poslao nas, ja sam tada dao mi je vojnu policiju, u Hrvatskoj je bio zapovjednik vojne policije Mate Laušić, njegov zamjenik Marijan Biškić, ali Marijan je tada preuzeo, bio je pomoćnik ovdje ministra za SIS i vojnu policiju i sve ostalo. Tada je predsjednik rekao, Lašansko-Lepenička dolina ne smije pasti pod cijenu sankcija Republici Hrvatskoj, odte gore dolje napravite red, ta hajdučija koja se stvara dolje, jer smo imali seotske love koji su čak presrtali konvoj i sve ostalo, ako se sjećate, pošli gore najelitniju postrojbu. U to vrijeme mi smo uhapsili zapovjednika i postrojbu i počeo se zavoditi red. Do tada su bile operativne zone, a od 10.11. pripremalo se, početkom 1994. godine stvorena su zborna područja, pa vam ja čestitam, znači 30. obljetnicu, ali operativne zone, a zborno područje može se tek, znači, za 2 godine, jer početkom 1994. godine, za toga je potpisan Washingtonski sporazum, i to je prava 30. obljetnica zbornog područja, a operativne zone, meni je 31 godina, Plitvica već prošla, krvavi usis. Znači, jučer, ako ste bili u Mostaru, koji je bio, gledate, pratite, prvi konvoj na oružanja je došao u Posušje, ne vidim ga tu, Miro Kovač, ali vidim, evo, Titan i ovi koji su tada bili u vlasti, primio. Onda pojedinci naši tu, koji su kritizirali Čiru Grubišća i meni, zašto se doveli oružje u Posušje, vi navlačite na nas kao nered, mi imamo svog ministra ovdje, kakav Šušak, Šušak u biti nije počeo tada, on je 18.9. postao ministar, bio zamjenik ministra obrane, nam je ministar Jerko Doko, vratite to oružje odakle ste dovezli. Znači, susretali smo se mi sa neugodnim stvarima tada i hvala Bogu nismo više obošćeni dovozili. Tada je u tome sad radi osnijeme transa kladnjače, ali ja imam popis svaka sitnica originala izletnica. Ovdje ću reći vrlo kratko, pošto je vaš domaćin general Ljubo Česić, Rojs, kako god se nekome sviđalo i ne sviđalo. I moj kum, moj Franjo je kum, njegovom je Franjo, koji je vrhunski učitelj, najmlađe dijete. A ponosan sam i na to što je upravo on iz Posušja, jer nikad nije samo gledao Posušje, gledao je čitav Herceg-Bosnu, a i Bosnu i Hercegovinu, od Posavine, Srednje Bosne do generale Palati. I još jednom, bez obzira na ovako dugo kao general je pričao u Posušju, nije nikad dugo pričao. Ja znam da je prvi puta priča i sigurno da mu je srce jako teško i bilo govoriti, ali kad se otvorio, srce se otvorilo i rekao je sve iskreno. Tako je to bilo. Pa zbog toga mi u javnosti imamo i probleme za mnoge ljude i prepričavanje medija, imamo napada na kraju branitelji. Heroji koji jesu, su prikazani kao neke kamikaze. Zbog toga ova knjiga ima veliku vrijednost jer ona ide od svaki detalj. Da ne bi ovo duljio, prepuštam riječ dalje jer je dopuštan, tu je domaćin. Bio sam se pripremio, bi vam ispričao zanimljive stvari, ali mogu samo kratko reći. Akcije koje ovdje Rakim Mladenić i vi skupa imate na čelu sa Antom Gotovinom, naravno i sa čitavom vašom ekipom iz Divna, Rujana i tako dalje, kad je oslobođen Glamoč i Krakovo, to moraju svi zapamtiti, skupak s KBO-om, KB, je oslobodio Hrvatsku. Evo sad ćete gledati, oslobodio Hrvatsku, jer izvrnjena je teza, kada je iz ovih prostora došlo se za leđa Kninom, tada više nije bilo problema za Hrvatsku. I danas gledamo rat u Ukrajini, da je pao Kijev, budite sigurni za vlast, pala bi i Ukrajina. U to vrijeme tako je njima pao Knin, tako rekući, sa vrlo
jednostavnim potezima i svega, zato što je se ovdje vodila bitka i došlo se na one prave položaje, a u tom vremenu elektronski snimani razgovori upravo Martića, Mile Novakovića, gdje smo pratili sve, su bile točno poklopljene stvari gdje su oni rekli nema šanse iz crvene zemlje da se ovi spuste, tu nije nikad pješak prošao. A ovi javlja na telefon, kaže upravo nam tu ulazi. Lijepo je večeras biti ovdje s vama, naravno nama ratnim pilotima koji smo s vama bili ovdje u Domovinskom ratu. Zato će ostati u knjigama zapisano, u kamenu uklesano da je ovdje tijekom Domovinskog rata od 1993. do 1997. bila ratna baza Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Posebnim zlatnim slovima bit će upisano da je odavde iz Kosušja spašena Srednja Bosna, da su spašeni Lašanski Hrvati. Svim silom je poznato u to vrijeme da je Lašanska dolina bila u potpunom okruženju, bilo je pitanje dana kada će pasti. Jedina veza sa slobodnim svijetom, to je sa Kosušjem ovdje, bio je naš zračni helikopterski most. U to vrijeme smo napravili na stotine letova u zoni zabranjenog letenja, prevezli tone i tone tereta nečkova kojega ovdje nije prilika, spasili mnoge živote, izbacili na stotine padobrana, a iz nove vile ratne bolnice, crkve ratne bolnice, prevezli na stotine ljudi u spin i spasili živote. A vas, dragi Kosušani, tada smo 4 mjeseca punili svako jutro od naših mučnim sletanjima i poletanjima. Zato koristim ovu priliku da vam kažem hvala. Hvala vam što ste nas od prvog dana prihvatili, primili kao svoje najrođenije. Što ste nam osigurali svu potrebnu logistiku da bi mi mogli izvršavati naše ratne letove, koji nimalo nisu bili lagani, ali smo i mi sve uspješno izvršili. Ali sami bez vaše pomoći to sigurno ne bi mogli. I zato u ime svih pripadnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, u svoje osobno ime, jedno veliko hvala, hvala vam dobri ljudi Kosušanci. Operacija Lepe je dogovorni zapovedeno 15. u Širokom Brijegu, a ne tamo 22. kad je bio taj sastanak u Splitu. Mi do 22. mi smo sve pripremili za borbeno djelovanje. I moramo još naglašiti jedan sastanak pre izvođenja operacije 24. 12. kad je ministar odbrane bio na tom sastanak, među ostalim je rekao gospodo zapovjednici, časnici, sve, ko nije spreman za ovaj odlučujući pobjedu, odlučuje operaciju, neka traži mjesto u drugu planetu. Dragi prijatelji, moram ispričati još jedan detalj ovdje. Kad sam dobio tu zapovjed, onda sam išao da sa općim ljudima koji su trebali ići na odmor, da neće moći ići na odmor, ali nisam mogao reći da ide u napadne djelovanje, jer je ministar rekao da ne smije niko znati do 25. to kreće. I onda sam ja išao kod zapovjednika Gabrana 2, kod Tehnija, tamo ja ću ispričati u originalu kako je tekao taj razgovor. I ja kažem zapovjedniku, evo bio mlad tamo, ne znam je li imao 20 godina, a bio odličan zapovjednik, ja kažem zapovjedniče, kažem slušaj, ne možete ići na odmor, nisam mu rekao da zbog čega, koji je razgovor. I onda sam pratio njegov pogled i tako me rastuđio njegov pogled i onda ja kažem zapovjedniče, kad bi vas pustio 4 dana jer bi vi se vratili na vrijeme, a on doslovno mi odgovorio, evo kao sad, zato sam stekao jedno poštovanje prema njemu, a on mi odgovorio, zapovjedniče, kad ti kažeš jemu, kad ti kažeš, mi ćemo doći. Pipi, evo Pipi, moj tu Pipi. I stvarno ovaj 24. popodne, evo ti njega dolaze, kaže, mi smo se vratili, spremili smo za zadatak. I onda ja sam napisao knjigu, taj detalj,
I tako te rekao sam prema tom zapovjedniku, imao sam tako poštovanje, jer mi se onaj odnos, onaj komuniciranje podređeno, nadređeno, kad mi je rekao ono jemu da ti, kad ti kad mi ćemo se vratiti, onda još više sam ga zavolio. Mi smo uspjeli na jedan težak način sačuvati ove prostore, osloboditi ih. Zašto smo uspjeli? Imali smo zajedništvo, imali smo cilj, imali smo plan, imali smo strategiju koju smo došli do cilja. I ono što je izuzetno važno, a bez čega ne bi uspjeli, imali smo uspravnicu od prvog vojnika, preko zapovjednika postrojbe, do ministra obrane i vrhovnog zapovjednika, pokojnog predsjednika Franje Tuđmana. Zahvaljujući našem zajedništvu, mi smo ostvarili cilj koji je bio vojni cilj oslobađanje i Bosne i Hercegovine, oslobađanje Republike Hrvatske, a ove političke borbe i dalje traju i to je ono što je pred nama. I ja se nadam da ćemo i ovu utakmicu, koja je politička utakmica, a vezana za ravnopravnost hrvatskog naroda kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini, da ćemo u konačnici dobiti i na dobro našeg naroda i na dobro svih onih koji žele ostati ovdje živi na ovim našim vjekovnim ognjištima. Hvala vam još jednom i pozdravljam vas u ime evo i ostalih kolega predstavljača. Malo sam možda i emotivan, nemojte mi zamjeriti, ali ovaj, takvi su dani i čovjeku namjeruje emocije, ali ono što veseli i ono što raduje je ipak da mi danas možemo govoriti ovdje kao pobjednici. Hvala vam i želim vam svako dobro.